Ovo će biti jako zanimljiv video i mislim da bi bilo dobro svi koji pratite kripto teme i kriptovalute da ostanete ove 2-3 minute, pogledajte do kraja. Želim s vama podijeliti nešto što sam iskopao. Tiče se direktno projekta Shiba Inu, međutim ovo se može odnositi na bilo koji projekt. Zadnje vrijeme smo vidjeli kako u sekundi, u trenutku, u par sati sve se sroza, kako je teško nekada prepoznati indikatore koji će nam reći bježi, prodaj taj projekt, moglo bi se dogoditi nešto loše, mogli bi izgubiti na vrijednosti, moglo bi sve poći krivo. Dobrodošli na kanal Kripto teme, ako pratite Kripto teme i kriptovalute, vi ste na pravom mjestu i ako još niste subscriber, ako niste među ove 32.000 ljudi koji prate ovaj kanal, slobodno se dolje pretplatite, a ako uključite zvonce na vaš mobitel, uvijek će doći obavijest kad izađe novi video, tako da hvala vam najljepša svima, moram vas upozoriti, sad se pojavio neki Jure Karamarko, skemer, šalje ljudima poruke na turskom, znači, eto, od sad znam i turski, u svakom slučaju budite oprezni, bilo gdje da naiđete na Juru Karamarka, fake je, nemojte se dopisivati s nikim, nemojte slati vaše kriptovalute, ne daj Bože, bilo kome i tako dalje, jedini način na koji ja komuniciram s ljudima je Zoom video, face to face i tako dalje i možete me kontaktirati preko službenog maila, svi moji službeni kanali, mailovi, linkovi, bilo što, uvijek se nalaze u opisu ovog videa, tako da u opisu ovog videa možete pronaći i moj link koji vama daje 20 eura ili 20 dolara bonus na mjenjačnici Kriptomat. Ako nemate Kriptomat, uskoro ćete sigurno imati jer lansiraju Visa karticu, uskoro lansiraju Kriptomat Earn, tako da će vas Kriptomat plaćati jednako kao i Celsius kad držite svoje kriptovalute tamo, tako da dolje kliknite, registrirajte se na Kriptomat, sad se želim baviti sa Shiba Inu i sa drugim projektima, međutim što smo to naučili na nekima prije i sad bi se možda moglo dogoditi Shiba Inu, by the way, nisam financijski savjetnik, nisam kripto savjetnik, ništa na ovom kanalu nije savjet, ovo je samo moje mišljenje. Ovako, što se dogodilo u zadnje 24 sata? Da bi razumjeli što bi se možda moglo dogoditi sa Shiba Inu, važno je se sjetiti nedavno kad je Andreas Kronje objavio da se povlači iz kripto svijeta, kako je Phantom doživio udarac, kako je cijena išla naglo dolje i kako su ljudi počeli prodavati Phantom bez da su razumjeli da taj čovjek više nije dio te ekipe. On je jedno vrijeme bio striktno povezan s Phantomom, međutim prošlo je dugo, dugo vremena, on se uhvatio nekih drugih projekata, međutim u glavama ljudi on je taj. On je taj i jednostavno krenule prodaje. Što se sad događa zadnja 24 sata? Svi kriptomediji prenose tu informaciju, vezana je za Shiba Inu. Idemo pogledati, prvo pogledajte kako Shiba Inu izgleda. 0. pa 3 pa 4 0 pa 1.168, znači skroz dolje. Što znači da bi vi recimo sa ove ovdje cijene hvatali puta 3, on bi morao ići ovdje na sve ove 0 pa 30-ica, ovdje negdje strašan zalet bi on trebao doživjeti da vi ovdje uhvatite x2 ili x3. Međutim, lako i za to. Što se to dogodilo zadnje 24 sata? Pogledajte ovo. Ryoshi, čovjek koji stoji iza ovog projekta, čovjek koji je lansirao ovaj projekt, koji ga je nazvao Dogecoin Killer, čovjek koji je alfa, omega, pokretač, mama i tata ovom projektu, obrisao je apsolutno sve sa svojih društvenih mreža, svi mediji koji prate kriptovalute, kriptosvijet i cijelu ovu priču zadnjih 15 do 20 sati prenose ove vijesti. I sada, što se događa? Zašto je on to napravio? Zašto se povlači? Da li se povlači? Zašto briše? Zašto je obrisao apsolutno sve ti tweetove? Ok, živom u vremenu screenshota kad je zaista moguće doći do svega i svačega kad nekoga zanima. Međutim, što možemo sada očekivati? Da li slijedi totalni krah, panika na kripto tržištu? Da li ljudi koji su stavili novac u Shiba Inu po bilo kojoj cijeni će sada možda doći u fazu da idu prodavati sve živo u panici i strahu? Zašto je on to napravio? Što sad čeka ovaj projekt? Ovo je pitanja koja trebamo sebi postavljati ako pratimo Shiba Inu zaista, jer ovdje se sada ne zna što se može očekivati kad jedan lider odlučio maknuti sve žive, nazovimo ih dokaze, sve žive izjave, sve žive tweetove, postove i tako dalje. Što se događa sa Shiba Inu, to je pitanje na koje još ne znam odgovor. Ako ga vi znate, javite mi. Pozdrav.